dobro, pogledamo ko nosi žrtvu, nosi Božiću. Pa do krađu nemaju žrtvu, jer ga napiši. Matko, matko nosi. Ja je dodala neku u prvu kuću da ode i da, da vidi. Kapana Venge. Kapana Venge. Vlada Rame. Venge. Kapana Dibek. To je stacija Stefani. E, nađi ovoga crnog. Eno mu mati u kuni. Ima u njega 48 broj cifra na nogama. Evo se crni na liniju. Evo se crni ovdje. 48 broj cifra. Možda prije tamo. Kuće. Od ustanu. Staci od eksplozije cisterni. Znači, razrešeno desetine kuća. Pored eksplozije. Kako je opaljen metak, raspiskavajući od položaja, iako je primjer. Od položaja HVO. Nalazimo se u prostorijama koje su bile od logistike, ovo upravo što sad gledate, i ove druge dijelove ostataka, to su dijelove opštine. Opštine Vitez, legalne opštine Vitez. U ovoj prostoriji se održavali sastanci ratnog predsjedništva opštine Vitez. I tu je funkcionisala sva legalna vlast. Evo vidite kako je to razrušeno od detonacije koja se ne može pobrediti ni sa jednom četničkom diverzijom. Tu je održala se još samo kasa. Kad je počela, kad je udarila detonacija, kamion je došao iz pravca crkve. Detonacija se desila ispred kuće Karahođa Huse. Napravila je rupu u zemlji na asfaltu dubine metar, širine 5 metara, a porušila je dvije kuće do temelja. A ostale kuće okolo popadali su svi krovovi. Cijep je sa kuća, nije mogao da leti i nazad, nego je se zakupio sve na krovove, stavio je treperiju. U kućama je zateklo se jedan broj stanovništva, neki su ostali zatrpani unutra, neki su sa većim ranama, manjim, izišli napolje. Bilo je 4-5 žrtava, ne zna se još tačan broj dok se ne dignu ploče koje su, još pod pločama ima stanovništva dole. Dijelovi od kamiona su padali čak i 100-150 metara u daljinu. Prilikom eksplozije 3-4 minute poslije toga počeo je napad od strane HVO-a na naše linije, koji je odbijen za nepunih pola sata. Od tada više postrojbe HVO-a nisu mogle, nisu smjele da krenu prema nama. To bi bilo to, a dijelovi od čovjeka koji je vozio kamion nalaženi su po selu, po naselju, čak 50 metara daleko. Kičma je bila kod vulkanizera. Drobina je ispala odmah kod kamiona. Rebra su bila
udarana u vulkanzerovu radnju, prebačena su bila dole ispod kuća, ostali 50 metara dalje. Svi dijelovi tijela se raspali u paramparčad. To se više nije moglo sabrati. Danas dan dijelova ima koji se nalazi od čovjeka koji je vozio tu. Eksplozija je bila toliko jaka, pretpostavlja se da je najmanje tona eksploziva bila, a najviše je 3 tone. Tako da je bilo stravično. Sada mislio se bilo spančiva, ali borci nisu smrdnuli sa svojih linija, niko se nije pomjerio. Mislio se da će se naše linije poputiti da sad nasljedi, ali nisu se ničikad uspjeti. Ja im poručujem da ne mogu probiti ove linije, da krenu kad god hoće, ali ove linije ne mogu probiti. Ima još boraca koji su to doživjeli, ima momaka koji su bili u kućama, koji su izišli odatle, koji spašavali djecu, žene, evakuisali. Ali ja im garantujem da ovu liniju nikad neće probiti. Nikad. To je sve što imam reći. Poslije toga su snage UNPROFOR-a koje su došle da evakuišu stanovništvo, pokupile sve civilno stanovništvo, ženu, djece, ranjenike i ostalo, evakuisali su prema Divljaku, Travniku, Zenci. Evakuisali su jedan veći broj stanovništva koji su ostali bez krova nad glavom. Ovom prilikom se želim zahvaliti doktoru koji je došao sa sanitetom i sa transporterima koji je evakuisao to sve stanovništvo. To je bilo to. Kadrove što sad gledate, tu su posljedice havarije koja se desila eksplozijom cisterne pune eksploziva. Razgovaramo sa jednim od mještana koji je bio u tom momentu ovdje kada je ta eksplozija se desila. To je gospodin Cicvara Ekrem. Hoću nam malo pobliže objasniti te detalje kako je to se desilo. U ranijem momentu je bilo najvažnije da se zbrinu djeca i žene da bi sve što je sposobno izišlo na liniju odbranilo svoj dom, u najmanju ruku goloruko sa nožem, ponekom puškom, lovačkom i slično. Prije na par minuta sam izišao iz
svoje kuće gdje sam potvrdio da su žena i djeca relativno sigurno. Što se kasnije dokazalo da nisu. Međutim, odmakao sam se od kuće nekih 50 metara i našao sam se iza kuće Rame Bengira gdje me je zatrpao materijal i dim. Uslijed čega sam učutio ja prisep. Jer je dotična kuća bila puna, Rame Bengira u podrumu. Povjerio sam na vrata, nisam ništa vidio od magle. Izišao napolje, krenuo prema svojoj kući. Isto tako nisam ništa vidio. Pokušao sam na pamet doći do vrata, nisam mogao, jer su bile ruševine. U tom momentu mi se pojavio sin i od izbjeglica iz oči, od nepovrijeđenih. U mojoj kući se nalazilo u tom momentu 26 osoba, nešto iz jajca, nešto iz voće, koji su kod mene već tu godinu dana, nešto komšija i moje dvije porodice koje su bile, moja porodica i zetova porodica. Od toga je ukupno bilo, od 26 bilo je 7 djece, od čega smo samo nas troje ostali nepovrijeđeni. Ostalo je sve povrijeđeno i prebačeno u pravcu bolnice, o čemu još nisam informisan i ne znam nikakve podatke. A jeste li vi vidjeli taj kamion kako je stizao malo prema vašoj kući? Kamion nisam vidio, ali sam razgovarao sa ljudima koji su ga vidjeli. Konkretno sam razgovarao sa našim prosvjetnim radnikom Omer Efendijom, jer me je puno to interesovalo. Međutim, on mi je odgovorio da je kamion išao izuzetno malom brzinom, da je se komotno moglo stići, malo brži čovjek ga je mogao stići, uskočiti u kamion, i da je mašina radila pod jakim gasom, što je za povjerovat, jer takav čovjek najvjerovatnije nije sklon lažima. Da bih nakon dva dana saznao od žene i čovjeka preko puta džamije, starijeg čovjeka svojih 60 godina, koji mi je rekao da je u momentu havarije primijetio čovjeka koji je prolazio tuda i pitao kuda da se najlakše prebati do kolonije. Da bi ga čovjek upitao ko je šta je, u tom momentu je primijetio na njemu oznake HVO-a. Kad mu je rekao što će tebi te oznake, čovjek je osuo od njega i pobjegao u pravcu Lašve. Što postoji vjerovatnoća da je dotični iskočio iz kamiona, koji je najvjerovatnije aktivirao sirenu na željenom mjestu, ali vjerovatno je želja bila da li malo naprijed ili nazad. O tom će se kasnije utvrditi. Ovako nešto kad pogledam, vrlo teško je razgovarati. Čovjek se zgrozi. Sve nam ovo lako pada, ipak lako podnosimo. Najteže podnosimo ovaj slučaj što imamo 3 žrtve koje su zatrpane u ruševini. Između ostalog Uso Karahođa, jedan iz policije i jedna žena. Znači, te žrtve još nisu otkopane? Te žrtve, danas je 7. dan, one još nisu otkopane. Pokušavali smo nešto ručno da uradimo, no međutim, to nam ne dozvoljavaju pošteni snajperisti sa pošte i hotela i sa opštine, koje mi ipak smatramo. Ovo što vidite je rupa, nije što vidjela cestije.
organizacije, sistema, grupa, gdje je studirao, prolegi, grupa. Ama sivile ya, o da öyle bir şey.